Za radnike brodogradilišta nema mira. Već treći puta blokirani su računi Uljanika i 3. maja i to nakon što je netom kanadski naručitelj raskinuo ugovor za izgradnju broda koji se treba ugraditi u 3. maju. Bliži se i sredina mjeseca kada su radnici uobičajeno dobivali plaćeno, isplata za rujan još je upitna. Idemo odmah uživo u Rijeku gdje nas čeka Zdravko Kleva koji o situaciji u brodogradilištu razgovara sa predsjednikom sindikalnog odbora za opstojnost brodogradilišta 3. maj. Lijep pozdrav ovdje ispred 3. maja gdje je temperatura prilično niska, no pretpostavljam i vjerujem da je temperatura, optimizam u stvari u 3. maju da danas raste nakon jučerašnjeg razgovora sa ministrom Darkom Horvatom gdje je u stvari polučeno dosta pozitivnih gledišta na budućnost 3. maja. S nama je, kako si rekla, i Juraj Šoljić, predsjednik odbora za opstojnost 3. maja. Juraj, evo jučerašnji dan, na neki način ste dobro izašli sa onog sastanka sa ministrom. Pa naime, evo, zahvaljujem ministru što je našao vremena i došao u 3. maj. Naime, mi smo ga još otvorenim pismom prije 10-ak dana pozvali. Još jedno pismo je išlo baš na njegovu adresu, evo, prošli petak. Nije bilo otvorenog tipa, kasnije smo medijima to dostavili. Ono što je bitno, znači, pustili smo apel za 3. maj, jer definitivno od sjednice vlade u Puli od prije 2 tjedna ništa se nije dešavalo oko 3. maja i stekli smo dojam da se 3. maj nekako ostavlja sa strane. Evo, danas se događa. Danas u stvari uprava Uljanika mora predložiti vladi novu koncepciju programa restrukturiranja koja bi nakon toga išla u Brisel. Mi smo, kad smo razgovarali ranije o slučaju Uljanik i Uljanik grupu i vama, nikad niste vidjeli program restrukturiranja, niste znali postojite li uopće vi u tom programu, međutim u ovom dijelu, odnosno u ovoj koncepciji ćete postojati, a to znači ono što ste na neki način i željeli. Znači, sam program restrukturiranja, kako smo dobili jučer informaciju od same uprave Uljanika d.d.-a i ministar Horvat to prenio, znači iće izmjena gdje će se 3. maj kao društvo izdvojiti iz grupacije, iće svojim putem uz nekog novog investitora. Naime, samo ministarstvo će dodatno uložiti napore da se pronađe novi investitor, to jest novi vlasnik za 3. maj. To ste vi od početka željeli. Zašto? Šta ste smatrali da ovdje ne valja? Znači, pa evo, vidjelo se znači, u zadnje 2 godine da sam Uljanik d.d. ima svoje probleme, da je dodatno opterećenje 3. maj za njega. Zatražili smo isto tako i kriznu upravu kako bi se baš u toj razdiobi vlasništva zaštitilo 3. maj kao društvo, ali isto tako kako bi i opstalo djelatnost brodogradnje u Rijeci, ali i zaštitila i radna mjesta. Spomenuo si kriznu upravu, to ste tražili i nedavno, zadnji put kad ste se obraćali javnosti, međutim jučer je rečeno da za sada o kriznoj upravi nema govora, čeka se skupština naime. Hoće li skupština uopće biti? Pa ja vjerujem da hoće, evo, da sami mali dioničari i ovi veći dioničari Uljaniku d.d.-a su shvatili u stvari situaciju u kojem se nalazi Uljanik brodogradilište, samim time Uljanik d.d., da će dovoljno biti kvoruma da se održi ova skupština, jer ona je trebala biti 31.8. pa je odgođena zbog nedostatka kvoruma. Vjerujem da će se tada evo i definirati, s obzirom da je vlada sama rekla da do prihvaćanja programa restrukturiranja i ulaska u vlasništvo i novog potencijalnog partnera za Uljanik d.d. neće davati svoje predstavnike u nadzorni odbor. Vjerujem da će tada novi nadzorni odbor izabrati novu upravu, ali ono što smo mi ponovili jučer i sam gospodin župan Komadina i Vojko Obersnel, gradonačelnik grada Rijeke, i mi kao sindikalni odbor ponovili smo da želimo vidjeti Riječanina na čelu 3. maja. Ne nužno Riječanina, ali barem evo čovjeka, znači iz ovih krajeva koji zna, umije i koji će izvesti sa novim vlasnikom 3. maj iz ove situacije. Prije nego što otvorimo pitanje strateškog partnera za kojeg je rečeno jučer da ih ima, odnosno da postoje nekolicina, ajmo vidjeti što se trenutačno radi u 3. maju. Šta je sa brodovima, odnosno šta je sa ovim zadnjim otkazom broda? Dakle, koliko vi imate uopće tu na navozu posla? Znači, ono što je bitno napomenuti, a vjerujem da javnost zna, dio brodovlasnika je došlo do datuma, evo, kad mogu kancelirati određene gradnje. Trenutno smo izgubili 4 gradnje, 3 gradnje ili 2 gradnje za Sijem, znači to je za norveškog naručitelja, i 1 gradnju za Algomu kanadskog naručitelja. Ali vrlo je bitno, sad trenutno u brodogradilištu imamo još jedan brod u visokoj fazi 70-75% opremljenosti, znači gotovosti broda je za Sijem, taj norveški naručitelj, i još 3 broda imamo po pojedinim fazama. Jedan je isto tako od tih 3 je u visokoj fazi opremljenosti, znači nekih 60%, jedan nam je na navozu i jedan nam je u radioni. Vrlo je bitno da
a i dobili smo informaciju da ministarstvo zajedno sa upravom konačno, evo jučer su sjeli, dogovorili su hodogram da se sastanu s tim brodovlasnicima, da ti brodovi ostanu se izgraditi do kraja u 3. maju jer to život znači. Jer to na neki način, to ste rekli neki dan, i sami naručitelji, sami brodovlasnici žele. Da, naime iz neformalnih kontakata sa brodovlasnicima znamo da ti brodovlasnici žele da se ti brodovi završe u 3. maju, a stekli smo dojam baš iz njihove komunikacije neformalne da ih nekako iz Uljanika d.d.-a su odbijali. Zato smo i poslali apel ministru, s obzirom da je sam rekao da će sam preko stručnih službi u ministarstvu da će se one uključiti aktivno u rješavanje problema završetka tih gradnji. Strateški partner, spominje se opet Talijan Fincantieri, spominje se neka drugo europsko brodogradilište ili brodograditelj koji bi ušao s vama. Imate li vi nekih možda podrobnih informacija vezano za to i da li znate pod kojim uvjetima bi oni došli? Pa znamo, evo, s obzirom da je negdje od ožujka do svibnja u 4 navrata su bile delegacija Fincantierija obilazilo je brodogradilište. Ne znamo što bi u principu oni službeno znali. Znamo da im potrebni su određeni kapaciteti, to su row-bow sekcije i da bi evo ta zaposlenost za prvu ruku bila dostatna. Međutim, znamo isto tako iz neformalnih kontakata, a i bili su u brodogradilištu jedna njemačka delegacija oni su suvlasnici određenih možda 5 ili 6 brodogradilišta u manjem dijelu, znači vlasništva su u Njemačkoj. Oni su isto tako zainteresirani, čuli smo evo od ministra jučer da ima iz korejskih, Južne Koreje neki i zainteresirani i iz Kine su isto tako neki interesi bili, čak je veleposlanik Kine bio od gospodina Horvata. Program strukturiranja zasigurno će zatražiti jedan dio rasterećenja kapaciteta Uljanika, brodogradilišta Uljanik. Prijeti li ta opasnost u ovom slučaju i 3. maju, obzirom da ste vi završili program restrukturiranja, vi ste se sveli na brojku od 1300 radnika. Ima li straha u škveru što se tiče pojedinaca, radnika i tako dalje? Mislim, naime, 3. maj je završilo se restrukturiranje 3. maja. Ono što vjerovatno čeka, i to je zahtjev Europske komisije, ograničenje kapaciteta Uljanik brodogradilište koje je bilo izuzeto, znači kao društvo bez poteškoća u 5 godina kad su prolazila ova druga brodogradilišta, hrvatska brodogradilišta. U 3. maju nemamo viška, ali nažalost moram reći, evo, odlaze nam radnici, baš zbog nerješavanja ove situacije u 3. maju svakodnevno odlaze radnici. Ja se nadam da ćemo uspjeti, barem sa ovom porukom evo, ministra jučer, da ćemo zadržati te radnike i da ćemo uspjeti sačuvati gro radnih mjesta u brodogradilištu i da ćemo nastaviti djelatnost. Šta je sa segmentima vaše strukture poslovne koja je otišla u Pulu, koju je Uljanik preuzeo sebi? Naime, moramo to objasniti gledateljima. Inače, sve zajedničke službe su bile izdvojene i preseljene u sestrinske firme. Međutim, ti radnici, mjesto rada im je u Rijeci, oni sjede u Rijeci. Mi tražimo, inače, uz ovo izdvajanje 3. maj brodogradilišta, da nam se i te službe, tvornica motora, kadrovsko, financijski, imovinskom pravno, tehnički ured, projektni, nabava, prodaja, da nam se vrati, znači da im mjesto rada bude Rijeka, da nam se te službe vrate i da konačno budemo kompletno brodogradilište. Vratimo se sad opet na trenutačno stanje. Čeka se dakle skupština Uljanika, ona je zakazana za 16. Međutim, vama 23. ako do 23. se dakle račun brodogradilišta Uljanik grupe blokiran, dakle blokiran je i vama. Što će se dogoditi ako do 23. se taj račun ne odblokira? Prijeti onda stečaj po zakonu. Naime, evo, znamo to da je od 24. negdje kolovoza blokiran račun 3. maja. Doduše od Uljanika d.d. je povremeno bio deblokiran, pa opet blokiran. Evo, jučer smo i dobili tu informaciju. Raduje me činjenica, evo, da se sam ministar uključio u samo dogovor sa ovim firmama koje su blokirale račun 3. maja, da se radi intenzivno na tome, da će se tijekom ovog tjedna i idućeg tjedna s njima razgovarati, znači sa tim firmama, da će se pokušati naći model. Jučer isto tako u Gospodarskoj komori isto održan jedan sastanak, Gospodarska komora ga organizirala, gdje su došli dobavljači i kooperanti koji su evo aktivno uključeni i potraživaju određena sredstva od 3. maja. Vjerujem da će se naći zajednički jezik da se deblokira račun jer je potencijalna opasnost da onda krenemo jednim drugim putem, a to je prema stečajnom zakonu. Volio bi da što prije odblokiraju taj račun jer dovoljno je 24 sata da se deblokira račun i da opet krene onih 60 dana ukoliko neko želi blokirati. Ali ponavljam, stečaj nije dobra opcija, nije dobra opcija iz razloga zato što u Hrvatskoj inače stečaj završavaju likvidacijom firme i radnici na ulici.
Da, i sam ministar je rekao da stečaj je riječ koju zadnju želi upotrijebiti. No, ajmo vidjeti sada što je sa plaćom. Juče je i ministar Marić i ministar Horvat su rekli da vlada više ne može osigurati legalno, dakle, neki novac za isplatu plaća za 9. mjesec. Spominje se polovica njene vrijednosti da bi se mogla uplatiti preko banaka koje su voljne to dati. Kakvo je stanje, odnosno kakva je atmosfera u brodogradilištu, jer kolega vaš iz Uljanika je rekao ako ne bude plaće on više ne može kontrolirati situaciju. Pa dapače, to je jedan od socijalnih i osnovnih uvjeta da plaća bude isplaćena. Ono što vjerujem, jučer je gospodin Horvat zajedno s upravom izjavio tu pred nama, evo, da je osigurano 50% od one plaće, znači koju treba, od onog iznosa koje je potrebno za plaću. Dao je, evo, usmenu garanciju da će on legalnim putem, ponavljam legalnim putem, evo, da će se pronaći jedan model, financijski model preko jedne poslovne banke, da se isplati i onaj drugi ostatak plaće. On vjeruje, apostrofiruje, neće biti plaća 13. možda neće biti ni 16. ali ćemo sigurno dobiti plaću. Sigurno ćete dobiti plaću. Koliko je danas ljudi došlo u 3. maj, imali posla za sve? Nažalost, mi opreme nemamo. Radimo nešto za jednog talijanskog naručitelja, inače to je kooperant Cartubi, kooperant Fincantieri, određene segmente sekcije za njihove brodove. Nešto malo opreme imamo, dapače, evo, sva sreća, završili smo sekcije za 527, inače za Algomu, to je onaj brod koji nam je na navozu. Njega predmontiramo, vjerujemo, evo, da će sada brodovlasnicima i sa nekom poslovnom bankom naći model financiranja ovih gradnji i vjerujem da ćemo se zaposliti u ovih mjesec i pol. I na kraju, tvoje kolege predložili su te, odnosno nagovorili su da se kandidiraš za člana nadzornog odbora Uljanik grupe. Do sada niko nije bio u tom nadzornom odboru u Puli. Što očekuješ ako prođeš, što ćeš činiti, odnosno što ćeš učiniti za 3. maj? Pa ono što bi prvo rekao, s obzirom na nekim društvenim mrežama se pojavila informacija, odričem se javno naknade koju bi dobivao u tom nadzornom odboru. Odričem se javno, evo, kako bi sad otklonio bilo kakve špekulacije. Ono što je bitno, evo, treba zaštititi radna mjesta i u Puli i u Rijeci. A definitivno, s obzirom ako je već najavljeno izdvajanje 3. maja, štitit ću interese 3. majaca, ali ponavljam, moramo osposobiti i definirati točno da ostane brodogradilište i u Puli i Rijeci. Zagovarat ću sve radnike grupacije Uljanik, a zahvaljujem kolegama iz drugih društava, baš ovih radnika, 380 radnika koji su Uljanik kćerima, koji su inače mjesto rada im je tu u Rijeci. Zahvaljujem njihovoj potpori. Nisu me nagovorili, dali su mi jako dobru potporu. Jučer i gospodin Komadina i Vojko Oberstel također su dali potporu, imam još iz ministarstva potporu, tako da vjerujem ukoliko sami dioničari odluče na skupštini, evo, vjerujem da ću ući u nadzorni odbor i štitit ću interese svih radnika. I na kraju, mimo usvajanja programa restrukturiranja od strane Brisela, rečeno je jučer 3. maj može i bez programa restrukturiranja otići, dakle izdvojiti se i krenuti sam. Po tebi, kad bi se to moglo dogoditi? Naravno, sve ovisi o eventualnom partneru strateškom ili nekom ko će ući. Pa, znači, definitivno, evo, ne prejudicirajući ništa, vjerujem da će od ovih potencijalnih partnera za 3. maj govorimo, da će se javiti u sad skoro vrijeme, evo, određeni interes. Kad bi, znači, došlo, navodno da već imaju pismo namjere, ali to pismo namjere treba se potkrijepiti određenim garancijama, bankovnim garancijama ili korporativnim garancijama. Vjerujem da će onda oni u nekih 15 dana do mjesec dana ti potencijalni investitori doći u dubinsko snimanje 3. maja, ko što smo imali za ona 4 prijašnja natječaja prije 5 godina, evo, u stvari 10 godina. Vjerujem da će se naći, evo, interes i da ćemo odabrati, u stvari da će vlada zajedno sa Uljanikom D.D.A. odabrati onog partnera koji će nastaviti djelatnost u 3. maju. Vjeruju li to i radnici, tvoje kolege ovdje danas u škveru? Pa vjerujemo, evo. Ok, evo, toliko ispred 3. maja. Čuli smo Juraja Šoljića, predsjednika odbora za opstojnost 3. maja i vjerujemo da će 3. maj opstati, nadamo se. Toliko iz Rijeke. Kolega Kleva, hvala vama i vašem gostu na uključenju u Studio 4.